Znači, cijela ova afera s INA-om se počela događati negdje sredinom 2020. godine. Ugovor koji je sporna firma OMS potpisala sa INA-om dogodio se 19.10.2021. godine. Ja sam u INA-u imenovan 18.12.2021. godine. Znači, dva mjeseca nakon potpisa tog ugovora koji se pokazao kao sporan ugovor. Prema tome, ni na koji način ne mogu biti vezan sa svim ovim što se događalo. Iznimno je nekorektno da me se pokušava uokviriti u tu nekakvu koruptivnu aferu s kojom nemam ama baš nikakve veze. Ja postavljam pitanje javnosti, kako sam ja nešto mogao napraviti ili znati ako se to događalo dva mjeseca prije što sam ja bio negdje. Prema tome, uopće više neću komentirati te laži koje idu u tom smjeru. Ja ću vas pravovremeno izvijestiti o svim radnjama koje se poduzimaju u INA-i, o svemu onome što sam zatražio, a to je izvanredna revizija, da se napravi za 2020. u 2021. pa sve do ovog skandala koji se dogodio, da se analiziraju svi ugovori, da se ispita i da se traži odgovornost svih onih koji su sudjelovali u tom procesu. Premijer je već istaknuo da tražimo odgovornost cijele uprave INA-e. Mi moramo biti svjesni da je INA najveći, da u INA-i najveći dioničar MOL. U ovoj priči nitko, a ja ovo ne govorim da bi slučajno amnestirao bilo kojeg hrvatskog člana uprave INA-e. Znači, ovdje nitko ne spominje one koji vode glavnu riječ u INA-i, a to su Mađari. Prema tome, tražimo kolektivnu odgovornost cijele uprave i ja ću sutra imati razgovor sa mađarskom stranom, o svemu ću vas pravovremeno izvijestiti i stojim vam na raspolaganje za sva buduća pitanja.